Ja se zovem Marcela Hajdinjak i ilustratorica sam, prvenstveno dječja ilustratorica. Ovdje se mogu vidjeti moje ilustracije iz par slikovnica, zatim ilustracije koje sam radila za časopise dječje i nekoliko čak diplomskih radova. Starih, davnih dana, da. Tu je to nekako tematski poslagano. O kojim se to slikovnicama radi? To su dvije slikovnice koje sam radila za domaće tržište. Meni su zapravo te dvije najdraže, zato sam ja ovoga htjela da budu ovdje. A to su Vodenjak i stara kruška i Hoki. A slikovnica je puno zahtjevniji posao od jedne naslovnice, ne? Ali svaka zahtjeva punu pažnju i detalje, tako da nema zapravo razlike u kvaliteti i pristupu, jel? Jedino je, ovo je puno složeniji posao, zapravo slikovnica. Ovdje postoji i neki rad koji je nagrađen. Vodenjak i stara kruška, dobila sam nagradu za najbolje ilustriranu knjigu 2005. godine. Grigor Vitez, da. Puno mi znači, da kako, bila sam jako sretna kad sam dobila, nisam uopće očekivala jer sam imala baš jaku konkurenciju izvrsnih ilustratora koje jako cijenim, tako da mi je to bilo stvarno, evo, baš sam sretna zbog toga. Kad ste počeli raditi na slikovnici Vodenjak i stara kruška, da li ste se vodili za nekom posebnom idejom, jeste li imali neku posebnu koncepciju kako ćete to napraviti, kako izgleda zapravo taj proces rada na slikovnici? Meni vam je to teško opisivati. Ja nekak intuitivno uvijek pristupam tome što radim. I sve što dolazi, dolazi negdje iznutra i puno ne razmišljam zapravo o tome. Nego jednostavno radim i događa se, stvari se događaju. Samo trebaš disciplinirano sjesti za stol, osjetiti to. Ako ne osjetiš slikovnicu, ako ne osjetiš tekst, to ne može biti dobro. Ja sam očito osjetila jako taj tekst i sve tematika mi je odgovarala. Šuma, taj mikrosvijet šumski, mišića, Vodenjak. Ne, općenito volim jako bajke, pa mi je onda to bilo izvrsno. Ne. Ja mislim da su sva djeca svijeta uvijek ista. I da je jednako, bit je zapravo u tome, djeca jako osjete ako je nešto iskreno napravljeno, ako je nešto sa srcem, ako je nešto stvarno dobro, djeca to osjete. Pa onda bez obzira da li je to nekakva elektronska igra ili je to, može isto biti fantastična zapravo, ne, ja nemam niš protiv toga. A isto tak i bajka ili bilo šta, ne. Nekako mi se čini, recimo kada se pogleda ovdje po knjižari Ribuk, da ima i dosta velik zapravo broj slikovnica koje su rađene za stariju publiku, za odrasle. Da li ste nekad razmišljali o tome da napravite slikovnicu koja nije prvenstveno namijenjena djeci? Da, razmišljam, baš trenutno razmišljam o tako nečem, ali ne bih htjela sad pričati o tome. Nek to bude iznenađenje kad se pojavi. Evo, dragi ljudi, dođite pogledati izložbu. Nadam se da će vam se sviđati, da će vas inspirirati, da će vas vratiti u djetinjstvo, da će vas razveseliti, bilo šta dobro. Pozitivna energija je u ilustracijama i vjerovatno će onda se to prenijeti i na vas. Hvala.